I nakon 12 godina koliko je proveo u zraku, Robert Krznarić još je željan akcije. Iako su mu oblačenje pilotske uniforme i pripreme prije leta postale već uobičajena rutina, na ovoj brzini mnogi mu zasigurno mogu pozavidjeti. Ovaj 35-godišnjak jedini je Hrvat koji pod švedskom zastavom pilotira na njihovom borbenom lovcu. Ja sam rođen u Švedskoj i meni uopće nije problem ovdje letiti. Ali puno osjećam za Hrvatsku isto. Zbog svojih letačkih sposobnosti nosi nadimak čarobnjak. Pilotska plaća od oko 2000 eura možda je jedino zbog čega je ostao u švedskom timu. Ipak hrvatski poziv za obukom na borbenom zrakoplovu teško bi odbio. Da bi bio ugovor ili nešto i trebaju pilot tamo godinu dana, 2 godine, 3 godine ili šta god bilo, onda bi bilo, mene bi bilo jako rad u Hrvatskoj raditi. U vojnoj bazi nekoliko stotina kilometara od glavnog švedskog grada borbeni su avioni plijenili pozornost hrvatskih novinara, kažu vrhunac švedske visoke tehnologije. No tvorničke hangare u kojima se 4 mjeseca do isporuke obavljaju posljednja ušminkavanja mogli smo snimati uz strogi nadzor. U avion čiji dijelovi stižu iz nekoliko zemalja stane čak 35 km kablova. Samo motor ugrađuju 3 dana. Do sada su ih isporučili više od 150. Pregovori s Hrvatskom tek slijede. Hrvatski piloti uskoro će sjediti u jednom od ovakvih borbenih zrakoplova. Veliki posao, politički interes, mišljenja struke, sve to prelomit će se u Hrvatskoj do odluke o novom avionu. Zamjena starih aviona stajaće Hrvatsku oko 800 milijuna eura. Sve su karte otvorene do kraja godine. Uz Gripen u najskupljem hrvatskom vojnom poslu još su 4 ponuđača. Presudit će i offset program. Svi oni obvezni su osigurati poslove za hrvatsko gospodarstvo. Šveđani nam nude jednu ovakvu termoelektranu. Struju, toplinu i bioplin proizvode isključivo od otpada. This could be the solution for Zagreb and for the citizens of Zagreb, but not only for Zagreb, but also for other plants. For other parts of the country. No za investiciju procijenjenu na 250 milijuna eura morat će probuditi ekološku svijest hrvatske vlade pa i ulagača. Možda im olakša i to što baš u vrijeme kupovine aviona Švedska preuzima predsjedanje Europskom unijom.